На сједници у среду у вјеће улазе ХДЗ-ов Иван Маслач те СДП-ов Јадран Барач. ДДС-о Мат Комунитић није предао захтјев. По граду низ слабо означених пјешачких прелаза из Удруге сигурност у промету апелирају на постављање лежећих полицајаца. Донесимо одговор градске управе. Кренула обнова задњих три улађа у лазаретима, радови готови до краја године. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. Ivan Maslač umjesto Nikoline Soko, Jadran Barač umjesto Mladena Gojuna. Promjene su koje će nastupiti na sljedećoj sjednici gradskog vijeća ove srijede. Koji su planovi novim vijećnicima te koji su njihovi prvi potezi, zna Julija Maćinković. Iako, sudeći prema dnevnom redu, nadolazeća sjednica gradskog vijeća neće biti bogata temama, zanimljiva će biti zbog novih lica. U vijeće ulaze HDZ-ov Ivan Maslač te SDP-ov Jadran Barač. Ja bih iskoristio prigodu i zahvalio se dosadašnjim kolegama, kolegici Soko i kolegu Gojunu na jednom izuzetno kvalitetnom radu u gradskom vijeću. Vjerujem da će kolega Maslač i kolega Barač, kojim želim dobrodošlicu u vijeće, nastaviti njihovim dobrim navikama i aktivnim sudjelovanjem u gradskom vijeću. Osim Maslača i Barača, špekuliralo se kako bi u vijeće trebao ući i DDS-o Mat Komunitić, no kako doznajemo, on nije predao potrebnu dokumentaciju, što je dio procedure. Do današnjeg dana u službu gradskog vijeća nije pristigao nikakvi zahtjev od DDS-a, niti su se raspitivali o samoj proceduri, prema tome ja ne mogu komentirati špekulacije pojedinih medija. Barač je odmah najavio nove poteze. Nije nekakva sadržajna sjednica, ali ima najviše oko ovoga plana za gospodarenje otpadom. Tu bi se moglo neke stvari razjasniti, pitati. A dugoročno ja ću raditi na smjeru da SDP bude jedna stranka koja će se raditi za javni interes. HDZ-ov Ivan Maslač u vijeće ulazi nakon što je ponovno aktivirao svoj mandat. Zalago bi se za komunalne neke probleme, turističku infrastrukturu i bio bi dobar kolega, mojim kolegama iz HDZ-a. I Maslač i Barač relativno su nova lica na dubrovačkoj političkoj sceni, no rad gradskog vijeća redovito prate. Vladajući imaju dominantnu većinu i mi to koliko god, ukoliko oni stvarno nekakvim, ako oni ne žele prihvatiti prijedloge oporbe, onda to jednostavno neće proći. Mi možemo biti najbolji na svijetu. Gradsko vijećevanje je jedan suport gradskoj upravi. Većina tih stvari što vijećnici rade nisu ono što se vidi na sjednicama u prijenosu. Većinu tih stvari oni su suport gradskoj upravi kod pripreme akata, a sam čin usvajanja i gradskog vijeća je jedan uži dio. Sjednice gradskog vijeća u ovom sazivu brojni ocjenjuju kao monotone. Možda će upravo ulazak novih vijećnika donijeti svježinu. Na području grada postoji niz lokacija na kojima se nerijetko događaju prometne nezgode. Jedan od razloga su i slabo obilježeni pješački prijelazi. Udruga Sigurnost u prometu ima prijedlog rješenja. U ulici Andrije Hebranga dva su pješačka prijelaza posebno rizična za pješake. Znak koji bi trebao upozoriti vozače da se tu nalazi prijelaz zarastao je među šibljem, a horizontalna signalizacija, odnosno sama zebra, gotovo izblijedila zbog čega je teško uočljiva. Problem su primijetili i o tome obavijestili javnost članovi Udruge Sigurnost u prometu. Dovoljno je pogledati statističke pokazatelje. Vidjet ćete da na pješačkom prijelazu u zadnjih par godina na Borićima, Šumici konkretno, je stradalo i to poginulo više pješaka. Nekoliko metara prije pješačkog prijelaza nalazi se mjerač brzine koji danas dok smo snimali ove kadrove nije bio u funkciji. Maksimalna dozvoljena brzina na ovoj je dionici 40 km na sat, no nerijetko vozači idu brže zbog čega se ne mogu zaustaviti na vrijeme kad uoče pješaka. Tu Boga Kovačića se ne vidi ni otamo kad se sa Sinjske ulice dolazi, tu je zatvoren. Ovdje se prije dvije godine nesreća je bila dogodila, onda je Recegović jedva ostao živ. To je bilo rješenje. Najprije u Košilu ovdje dignut će otvoriti ovaj put i ovdje bokom zida razbiti. Bilo bi poticajno rješenje ono što je bilo prije par godina. To su usporivači prometa, popularni zvani ležeći policajci. Tim rješenjem mi riješili sve i mislim da na više mjesta bi takvi ležeći policajci bili potrebni. Ulica Andrije Hebranga nije jedina u kojoj se pješaci osjećaju nesigurno. Po gradu ima niz lokacija sa sličnim problemom. Slaba vidljivost jer se prijelaz nalazi u zavoju ili su pak automobili parkirani na manje od 5 metara od prijelaza, što je kršenje zakona o prometu. Da se nešto mora promijeniti znaju i u gradskoj upravi. Po prijavi su izašli na teren u Hebrangovoj.
Sad se pristupilo izradi rješenja koji uključiva postavljanje ležeće policajce. To rješenje mora dobiti suglasnost od policije, jer vjerujemo da će to biti na kraju konačno rješenje koje će umanjiti brzinu vozila na toj dionici. Tokić očekuje postavljanje ležećih policajaca u roku od mjesec do dva dana. Osim pješačkih prijelaza, sigurnost na prometnicama ugrožena je i preuskim nogostupima zbog kojih su pješaci primorani hodati po kolniku. Problema ali prometnih nezgoda svakako bi bilo manje kada bi se svi sudionici prometa ponašali odgovornije. Započeli su radovi na obnovi zadnjih triju lađa u Lazaretima. Na terenu je bila i naša ekipa. Započelo je čišćenje zadnjih triju lađa kako bi mogli krenuti ozbiljniji radovi. Cijeli projekt vrijedan je 31 milijun kuna. Ugovor o obnovi 8., 9. i 10. lađe potpisan je krajem travnja. Radovi izvode dubrovačke tvrtke, a cijena obnove bi trebala biti nešto više od 20 milijuna kuna. Ostatak sredstava, oko 11 milijuna kuna, trebao bi biti namijenjen za opremanje preostalih lađa te razvoj programa od strane partnera. Još na spomenutom potpisivanju ugovora o obnovi zamoljeni su građani za strpljenje jer će se intenzivno raditi tijekom cijele sezone. Čini se kako građane to ne brine. A čujte, radi se kad se može raditi. Nekad bi bilo idealnije da se to može sve raditi zimi, nekad je situacija takva kako je, radi se ljeti. Bolje ikad nego nikad, samo nek se što prije napravi. Lazareti su ipak jedan lijepi spomenik grada i prvi se vidi kad se uplovi u gradsku luku. Iako su Ploče u sezoni izuzetno prometno mjesto, karičari smatraju kako nekih većih gužvi neće biti. Što se tiče nas ne, a drugima ne znam, nisam siguran, međutim nije baš pogođeno kako treba, po mom. Ali mislim da će to funkcionirati. Zašto funkcionira? Kad je najveća gužva, najbolje funkcionira. Novčana sredstva osigurana su uz projekt Lazaret i kreativna četvrt Dubrovnika koji je sufinanciran iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Čini se kako je za obnovu ove važne povijesne građevine ipak bila potrebna smjena vlasti, a iz grada poručuju kako će sve biti gotovo do kraja ove godine. Nažalost, ponovno smo svjedoci da se na području grada Dubrovnika nepropisno odbacuje otpad. U Veli Lapadu, na posrednoj blizini teniskih terena, nesavjesni građani ili pak vlasnici ugostiteljskih objekata odložili su razne kutije pored kontejnera čistoće. Kazne su visoke, a komunalni redari i djelatnici čistoće imat će pune ruke posla. Simboličnim presjecanjem vrpce na Osojniku je svečano otvoren obnovljeni vatrogasni dom mjesnog DVD-a. Investicija je realizirana uz nesebičnu pomoć dugogodišnje prijateljice Dubrovnika i dobrotvorke gospođe Olge Štos iz grada prijatelja Bad Homburga. Kako sam već počela humanitarno sa Dubrovnikom, onda sam si mislila, o Bože dragi, što ima Dubrovnik? Jer za mene vatrogasci su nešto, jedna posebna sorta ljudi. Po svakom godišnjem doba, kod svakog vremena, kiša, gromovi, sunce, najopasnije poslove imaju, uvijek su tu. Pa sam se mislila, pa za te ljude, ajde, kako ima Dubrovnik? I kad sam vidjela onaj čošak u Dubrovniku, sam se mislila, pa Bože dragi, kako mogu tu raditi i stvarati? I to me je potaklo i evo to je postalo, sa što u Osojniku doživjemo. U ovom projektu sudjelovao je i grad Dubrovnik, pomogavši novčanom donacijom. DVD Osojnik egzistira i postoji već duži niz godina, ali u neadekvatnom prostoru, a ovom zgradom dobili su prije svega adekvatan prostor. Osojnik je jedan od izvrsnih primjera kako i na koji način hrvatska sela mogu funkcionirati i primjer u biti potpune demografske obnove nakon Domovinskog rata, nakon što je bio u potpunosti srušen i opljačkan, obnovio se, sredio se i danas imamo izvrstan demografski prirast u Osojniku. Velika stvar za naše vrijedne i hrabre vatrogasce. Selo Osojnik, jako puno profesionalnih vatrogasaca, počeli su s profesionalcima, njihovi sinovi nastavili su i osnivaju dobrovoljno društvo. Najvažnija stvar u selu Osojnik što se broj djece povećao 300%. Znači, imamo materijala za nove vatrogasce. Rekonstruirana i nadograđena zgrada vatrogasnog doma, osim za potrebe dobrovoljnog vatrogasnog društva Osojnik, bit će od koristi kulturno-umjetničkom društvu Sveti Juraj Osojnik, ali i svim Sočanima i Sočankama za šire društvene potrebe. Razvojna agencija grada Dubrovnika Dura održat će predavanje na aktualnu temu kriptovaluta. Više detalja donosimo u kratkom informativnom bloku vijesti.
Sanitet Dubrovnik radio je na sanaciji ulaza parkirališta bivše tvornice Radeljević, te iz tog razloga ulaz i izlaz vozila bio otežan. Razvojna agencija grada Dubrovnika Dura održat će predavanje na vrlo aktualnu temu Forex i kriptovalute, trgovanje uz pomoć nosive tehnologije, koje će se održati u srijedu 16. svibnja u prostorijama Dure s početkom u 17 sati. Zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži, sutra 15. svibnja dolazit će do povremenih prekida u opskrbi električnom energijom u ulici Paska Baburice u vremenu od 8 do 17 sati. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju o razvoju umjetnosti Drugi kantun, u kojoj gostuje akademski slikar i grafičar Anton Cetin. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Ovog vikenda održan je tradicionalni bal građevinara. Tko je sve prisustvovao, pogledajte u prilogu. Prije otvorenja bala građevinara dodijeljena su posebna priznanja. Jedna od dobitnica priznanja za trud i rad u struci inženjerka Ane Svilokos. Drago mi je da je to nekako, osjećam kao to nekakvu nagradu za svoj rad, iako ovaj posao za koji sam nagradu dobila ne bi isticala kao nekakav poseban posao, ali evo, kolege su to odlučile, ali to je nekakav posao koji inače, dakle, radimo i mislim da uvijek treba biti, znači, jednako zauzeti i odgovoran u svakom poslu koji se radi zapravo. Cilj organiziranja bale je prvenstveno druženje, razmjena iskustava, ali i... Da ipak na neki način dademo priznanja ljudima, da se čuje za njih, da se potakne građevinska struka, da se nešto radi, da se nešto događa i to je to. Ispred crkve Svetog Vlaha u vikendu za nama održala se manifestacija Dan stonskih jagoda u organizaciji turističke zajednice grada Dubrovnika. Vrijedni OPG-ovi su došli, pripremili su dovoljne količine, ja vjerujem dovoljno za naše sugrađane i posjetitelje grada. Tamo smo ubrali ove ovogodišnje, prvogodišnje, znači jagode, bilo je malo loše vrijeme, nije bilo kiše, nažalost, međutim oporavila se, naglo je došlo sunce, ali jagoda se oporavila, ove godine je jako dobra i zadovoljni smo, dosta smo zadovoljni. Ovog vikenda održana je memorijalna utakmica povodom 7. obljetnice smrti Zlatka Sentića, trenera s kojim su mnogi igrači dijelili puno nezaboravnih trenutaka, a njegova kćer Karla Sentić i ove godine izvela početni udarac. Misa zadušnica za Sentića održat će se sutra 15. svibnja u 19. sati u crkvi Svetog Mihajla. Pa da se svake godine na njegovu godišnicu sjete toga, ovo već treća godina za redom da je tako i eto, jako sam ponosna na svi što su došli i pridonijeli tome. U Dubrovniku je predstavljen film Nogometne ikone Bitka za Macolu. Slijedi prilog. Zna li tvoja djevojka da je Wayne Bridge nije most? Misliš da bi bila djevojka da ovi... Ajmo aplauz za mladu damu, ono je zanimljivo. Šaljivim nastupom započelo je predstavljanje filma koji je nastajao 2 godine, a koji govori o nogometu i svemu vezanom uz ovaj sport, te koji prati rast Facebook stranice, nogometne ikone i pub kviza. Sa 0 kuna ulaganja, bazirana je na entuzijazmu nekoliko pojedinaca, na šaljivim objavama, originalnim, koji prate i svjetske, ne samo nogometne, nego i sportske zvijezde od Fabija Kanavara, evo od jučer i Joan Nesboa, tako da onako postali smo, mogu slobodno reći, ozbiljni internacionalni brend. Zapravo ovo je priča o ljudskom entuzijazmu i o pozitivnoj onoj ljepšoj strani nogometa. Pokretači ove priče nisu očekivali ovakvu popularnost, a objasnili su nam i kako funkcionira stranica i kviz. Stranica nema nekakva, vam reći, posebna organizacija, objavljujemo kad nam dođe inspiracija. A kviz je druga priča, to ko što je rekao Vlado, da se kviz igra u preko 10 hrvatskih gradova, prije se igraju u BiH puno više nego danas, iako je trenutno se igra Liga u Mostaru. To je stvarno veliki, veliki projekt i da nas 7-8 ne radimo svi kako treba, to ne bi zaživjelo. Brojna publika još jednom je dokazala kako je nogomet najvažnija sporedna stvar na svijetu, a autori filma kako iz šale i ljubavi mogu nastati vrhunski projekti. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik, ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije.